Cijeli dan u javnosti se špekulira da je u napadu u Pucnjavi u središtu Sarajeva u stvari sudjelovalo ne jedna nego više osoba. Možete li potvrditi tu informaciju, odnosno da li je u napadu sudjelovao samo Jašarević ili je bilo još osoba? Kada je u pitanju sama Pucnjava, ona je došla od jedne osobe, a pripadnici policijskih snaga u Bosni i Hercegovini priveli su još dvije osobe koje su se našle na licu mjesta i u ovom trenutku se vrši obrada za njima, dakle sama obrada će pokazati da li su oni bi imali ikakvu vezu sa Jašarevićem u trenutku pucanja na američku ambasadu. Gospodine Ahmetović, hvala lijepo na javljanju. Molim. Poštovani gledalci, gost u studiju Dnevnika TV1 je gospodin Neven Kazazović, vojno-politički analitičar. Gospodin Kazazović, kad ste stigli ovdje u razgovoru našem, rekli ste da je ovo na neki način specifična situacija, da kažemo specifičan napad. Pa ima dosta nekih elemenata koji na sebi imaju veliki znak pitanja. Prvo, i gospodin iz Ministarstva sigurnosti je rekao može se djelimično računati kao teroristički akt. Pucnjava je prestala, ali predstava oko cijelog tog događaja nije prestala, jer terorista je tu bio, on je pozirao, on je izgovarao neke stvari koje su dio njegovog nekog političkog programa, faktički, ako mogu tako metiti u znake navoda. Tako da je to istovremeno bilo eksponiranje i na neki drugi način, ne samo Pucnjavom. To je ovako karakteristično i ja se stvarno ne sjećam terorističkog akta koji je bio vrlo ozbiljan da terorista nakon Pucnjave ovoliko dugo bude u mogućnosti da pozira, da ga snimaju i tako dalje. Potom je specifično. Prosto što vas prekidam, postoji čak i informacija u javnosti da je terorista na samo mjesto događaja došao javnim gradskim prijevozom, dakle u tramvaju sa kalašnikovom za ramenom. To sam vidio, ali on ima dugi mantil, pa prema tome kalašnikov se može ispod tog dugog mantila fino sakriti, još pogotovo ako se izvodi okvir. Međutim, ima jedna informacija koja je vrlo neobična i koja također sugeriše neke stvari, a to je, ovdje je neko rekao u ovom izvještaju da on imao u torbama eksploziv, odnosno bombe, ali bilo je već izvještaja na nekim TV stanicama u regionu i u svijetu da je on imao na sebi privezan eksploziv. Kad je on oboren, ona je snima koji pokazuje kako je oboren i kako mu prilazi nekolicina specijalaca, može se iz onih pokreta, ne može se to jasno i precizno vidjeti, ali iz onih pokreta se može vidjeti da je vršena provjera da li ima eksploziv na sebi. Znači, kontradiverziona zaštita je odradila svoj posao. Tako da, ako je u pitanju eksploziv, sad, znači znak pitanja, ako je, onda obično sa ovim živim bombama idu još jedna ili dvije osobe koje su takozvani kontrolori, odnosno ako se osoba predomisli i ne pritisne dugme da se digne u vazduh tamo gdje treba, onda oni tu osobu likvidiraju. Tako da ova priča, još jedan ili dvojica tu, ta priča može i na ovaj način da se protumači. Ne kažem da je to tako. Dakle, mislite da je realno da je sudjelovalo još osoba? Pa ne mislim da je realno, realno sigurno da nije sam. Kao što sve ovo nije slučajno se sad dogodilo. Mislim, to apsolutno. Kako mislite, nije slučajno? Pa, znate šta, u ovim stvarima kad je sigurnost u pitanju, kad su ovakvi činovi u pitanju, nikad ništa nije slučajno. Sve je nešto s nekim planom ili s nekom intencijom napravljeno. Tako da u ovom sadašnjem trenutku u Bosni i Hercegovini, koja je zaista u jednoj vrlo kritičnoj fazi, kad je u fazi biti ili ne biti, da neko izvrši napad na ambasadu zemlje koja pokušava da nam pomogne, to sami protumačite. Ostanite dalje u našem studiju. Imaćemo mi još pitanja za vas. Prije toga, informacija. Evo, pri napadu Mevlida Jašarevića iz Novog Pazara na ambasadu Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu ranjena su dvojica pripadnika Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Također, u opću bolnicu Abdulah Nakaš primljen je jedan policajac koji je povrijeđen u oba skočna zgloba tijekom pucnjave. Povrijeđeni policajac nije životno ugrožen i trenutno je u operacijskoj sali.
Ponavljamo, dakle, i snajpera je ranjeni napadač Melvid Jašarević iz Sarajevskog kliničkog centra. Saznajemo za dobio prostrelnu ranu desne natkoljenice. Objavljamo evo i ekskluzivne snimke TV1 koje smo zabilježili u trenutku kada je napadač dovezen u klinički centar Univerziteta u Sarajevu. U nastavku dnevnika ponovno idemo do Marin Dvora gdje je naš Mirza Čubro. Mirza, imaš gosta. Da, moja gošća je Željka Kujundžija, glasnogovornica Državne agencije za istrage i zaštitu, koja će nam reći malo više o ovom, evo, malo više detalja o samoj istrazi koja je u toku. Dakle, odmah nakon što su čuli vijest da je napadnut ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, policijski službenici SIP-a su odmah izašli na lice mjesta zajedno sa pripadnicima ostalih policijskih agencija u našoj zemlji, prije svega MUP-a kantona Sarajevo i Federalne uprave policije. Policijski službenici SIP-a su oko 10 minuta stavili osobu koja se dovodi u vezu sa ovim napadom, stavili su ga pod kontrolu, što znači da su ga lišili slobode. Ta osoba je ranjena i ona je prevezena. Policijski službenici SIP-a su odmah pružili prvu pomoć i ta osoba je nakon toga upućena u klinički centar Univerziteta u Sarajevu gdje mu je pružena dalja medicinska pomoć. Evo, čuli smo da je više osoba, odnosno da su najmanje još dvije osobe povezuju se sa ovim djelom. Možete nam reći nešto više o tome i je li ovo djelo već okvalificirano kao terorizam? Nama koji smo laici izgleda da jeste. Dakle, kvalifikaciju kaznenog djela daje prije svega tužiteljstvo. Mi ćemo sačekati da oni kažu konačno riječ o kojem je to kaznenom djelu riječ. U svakom slučaju, onako kako to izgleda na prvi pogled, zaista se radi o jakom kaznenom djelu, ako se to može tako kazati, o jakom kaznenom djelu. Što se tiče osoba koliko se dovodi u vezu, mi smo zvančno jednu osobu lišili u slobodi koja se dovodi u vezu s ovim navedenim kaznenim djelom. S tim što je rad na terenu nastavljen u smislu pretresa, u smislu daljeg rada na ovom predmetu i mi ćemo nakon toga, nakon što se ova istraga okonča, značimo ko stoji iza ovoga napada, koliko je osoba povezano i šta je u stvari bio motiv za napad na ambasadu SAD-a. Evo još samo jedno pitanje za kraj. Je li ovime narušena sigurnosna situacija u Sarajevu, naravno kao glavnom gradu Bosne i Hercegovine i u cijeloj zemlji i kakve ovo može imati posljedice? Dakle, prije svega izražavam jako žaljenje što je uopće došlo do napada na ambasadu jedne takve prijateljske zemlje kao što je to ambasada Sjedinjenih Američkih Država. Također bih izrazila zahvalnost i čestitku svim pripadnicima policije koji su se danas našli, prije svega pripadnicima SIP-a i koji su uspjeli da svojom brzom i profesionalnom reakcijom u stvari dokažu da se to jako brzo, ta situacija da se riješi, da smo mi sposobni da se nosimo sa ovakvim stvarima. Koliko je sigurnosna situacija ugrožena, odnosno nije, mi redovito izvještavamo Ministarstvo sigurnosti o sigurnosnoj situaciji. Ono što je zvančna ocjena kada je riječ o ovoj našoj sigurnosnoj situaciji u pitanju jeste da ona nije ugrožena, da ona nije lošija niti bolja u odnosu na zemlju u okruženju, tako da će ja reći da je zadovoljavajuća sigurnosna situacija u BiH. A mogu li se građani osjećati sigurno s obzirom da ljudi evo hodaju ulicom, nosi tuge cijevi i puca se usred grada? Ma pasti, to je individualan osjećaj. Jako je sad teško govoriti koliko se neko može osjećati sigurno, odnosno ne može se osjećati sigurno. Svako od nas je roditelj, svako od nas i svaki dan na cesti, sad je jako teško reći nekome ono budite sigurni. U svakom slučaju, sigurnosna situacija u Bosni i Hercegovini nije ništa niti bolja, niti gora nego što je tu u drugim zemljama okruženja, u drugim zemljama svijeta. Svakako je na svakom od nas i svaki građanin je policajac i svaki policajac je građanin, tako da mislim da samo zahvaljujući toj našoj zajedničkoj saradnji i koordinaciji da možemo stvari postignemo još sigurniju zemlju za sve građane. I evo, ja bih na ovaj način ponovo apelovala na sve građane da se obrate na anonimnu telefonsku liniju kriminalaca 080 020 505 i da svakako prijave i ovakva kaznena djela i u bilo koje drugo kazneno djelo. Hvala lijepo na ovom razgovoru. Studio. Mirza, hvala lijepo. Dakle, bio to je naš Mirza Čubro. Ukoliko bude potrebe, realizirat ćemo još jedno uključenje tijekom emisije. A reakcije na teroristički napad u središtu Sarajeva neprestano pristižu. Za početak, evo šta je izjavio predsjedavajući državnog predsjedništva Željko Komšić. Prvo ostaje da vidimo šta je ovo. Da li je ovo akt pojedinca ili je riječ o nečemu organizovanom. To ćemo da vidimo šta će reći naše sigurnosne službe. Ali koliko god da je ovo napad na američku ambasadu i indirektno na Sjedinjene Američke Države, sigurno jeste da je ovo napad na Bosnu i Hercegovinu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović najoštrije osudio teroristički napad na američku ambasadu. Amerika je dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine. Američka vlada i narod bili su uz nas u najtežim trenucima u istoriji i niko nema pravo ugrožavati prijateljske odnose naše dvije zemlje, navodi se u Izetbegovićevom saopštenju.
Najoštrije osuđujemo napad na zgradu ambasade Sjedinjenih Američkih Država i nedužne građane Sarajeva, izjavio je federalni premijer Nermin Nikšić. Ovaj čin smatramo napadom na mir u Bosni i Hercegovini. Vlada federacije poduzeće mjere u okviru svojih nadležnosti kako bi se ovaj slučaj istražio i do kraja rasvijetlio, kazao je Nikšić. Evo još jedna reakcija. Predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, Haris Ilajčić, kazao je da bez obzira tko stoji iza ovog suludog čina, ovo su pucnji u naše prijatelje i u Bosnu i Hercegovinu. Za 21 sat u državnom predsjedništvu zakazana je konferencija za novinare. Posjećamo naš gost u studiju je gospodin Neven Kazazović, vojno-politički analitičar. Evo, rekli smo nastaviti našu priču. Dakle, generalno, evo, vidjeli smo što se danas događalo u Sarajevu i prokomentirali smo kako se to sve odvijalo. Generalno i konkretno, kakvu sliku iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine u ovom trenutku šaljemo svijetu? Pa ne baš lijepu sliku, to je tačno. S tim što ovo ipak ima neke specifičnosti, i ono što odmah pada u oči, to je da vrlo brzo imali smo sve podatke o napadaču, pa čak su ti podaci bili toliko karakteristični da je tačno navedeno od kog do kog datuma je gdje boravio. To su direktno policijski podaci i onda čak je na jednom mjestu rečeno da je za njim bila raspisana i potjernica Interpola. I kažem, ako je to sve tako kao što je rečeno, čovjek uvijek mora djelimično da se ogradi, jer u ovakvim situacijama ima mnogo i onoga što je tačno i ono što je špekulacija i tako dalje, ali ako je to tačno, onda kako je taj gospodin došao do Sarajeva i do Bosne i Hercegovine? To je, mislim, veliko pitanje. I pripremio se ovo. Kakve bi posljedice sve ovo moglo imati po Bosnu i Hercegovinu? Pa Bosna i Hercegovina se nalazi u jednom jako specifičnom položaju koji je vrlo težak i da ga sad ne opisujem. Činjenica je da u rješavanju naše krize u velikoj mjeri nama je potrebna pomoć izvana. Ta pomoć izvana je vrlo specifična i ona se dijeli na nekoliko elemenata kao što su evropski, američki i tako dalje. Imamo čak ovdje sve prisutni i ruski interes. Činjenica je da su ti interesi ovdje na neki način negdje zajednički, a negdje su divergentni, su ukupljeni. Evo, nastavit ćemo još kratko naš razgovor. Prije toga da poslušamo i pogledamo, upravo je stigla izjava, odnosno komentar američkog ambasadora u Bosni i Hercegovini. Ovaj napad neće zaustaviti Sjedinjene Američke Države u onom što radimo ovdje. Sjedinjene Američke Države su prijatelji bosanskog naroda i ovdje smo da ostanemo dugo. Mi ćemo nastaviti naše aktivnosti, nastavit ćemo raditi za narod BiH, podržavati vladu. Nadamo se da će ovaj incident ujediniti narode u BiH u zajedničku svrhu integracija u Europu. Dakle, evo, čuli smo što je izjavio ambasador, američki ambasador u Bosni i Hercegovini. Onako diplomatska izjava. Što mislite? Dobro, fina izjava i vrlo je rado čujem. Međutim, ovaj kraj, on kaže da se nada da će ovaj događaj ujediniti. Ja mislim da je ovaj događaj koji treba da donese do dezintegracije dalje. U tom je problem. Hvala vam lijepo za gostovanje u našem dnevniku. Evo, za kraj ovoga bloka o terorističkom napadu u Sarajevu da pogledamo. Naše kolege su pripremile kako su o svemu ovome izvještavale web stranice u regiji, ali i u svijetu.